Iako sezonski poslovi nisu trajno rješenje, bar na neko vrijeme smanjuju broj nezaposlenih na evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, ali i poboljšavaju financijsku sliku radnika koji ih uspiju dobiti. Što se tiče broja osoba s područja područnog ureda Slavonski Brod koji otišao u sezonu, gotovo identičan kao i prethodne godine. Znači u prvih 5 mjeseci ove godine otišlo je raditi 730 osoba takve poslove u odnosu na 744 osobe, znači prethodne godine. Svake godine taj broj se poveća, vjerujemo da do kraja sezone će se i ove godine taj broj povećati i svakako da utječe na ukupan broj nezaposlenih, odnosno ukupno zapošljavanje osoba sa Brodsko-posavske županije. Posredovanje pri sezonskom zapošljavanju jedna je od značajnijih aktivnosti Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Ono raste iz godine u godinu, a upravo krajem 2013. godine zabilježen je najveći broj zapošljavanja osoba s evidencije, kao i najveći broj prijavljenih potreba za sezonskim radnicima. Očekuje se kako će taj broj ove godine biti i veći. Najtraženiji su znači konobari, kuhari, pomoćno osoblje u kuhinji, pomoćni konobari, sobarice, čistačice. Ima i različitih drugih zanimanja od frizerki, masera i tako. Znači svih onih zapravo zanimanja koji upotpunjuju jedan turistički sadržaj. Svakako različita uz zaštitare, recimo prodavače. Otvorenih natječaja za sezonske poslove još uvijek je dosta, a svi koji se žele kandidirati za takve poslove na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje trebaju popuniti obrazac ili jednostavno pogledati otvorene natječaje na web stranici. Isto tako, značajan dio nezaposlenih ove godine posao će pronaći i na sezonskim poslovima izvan Hrvatske.